Dobar dan svima prije svega i želim vam sretan dan pobjede i domovinske zahvalnosti vama i svim građanima i građankama Republike Hrvatske. Ovdje danas odajemo počast domovini, odajemo počast svim braniteljima, svima koji su položili živote, svima koji su dali žrtvu za domovinu i ovo nije mjesto za bilo kakvo politiziranje, pa ću se ispričati od bilo kakvih političkih pitanja. Ovo je dan za zajedništvo, a ne za političke kampanje.